Da li ste možda pomislili da je koronavirus opomena od našeg stvoritelja zbog toga što smo nemarni naspram drugih ljudi, naspram životinja i prirode oko nas? Ili zato što smo nemarni naspram njega i svega onoga čemu nas on poziva? Sa jedne strane da budemo pokorni i izvršavamo njegove naredbe u vidu namaza, zekijata, posta, te sa druge strane da se klonimo grijeha i svega onog što nam je zabranio. Još davno nas je Allah obavijestio u časnom Kur'anu kada je rekao: zbog onoga što ljudi rade, pojavio se metež na kopnu i na moru, da im on da da iskuse kaznu zbog onoga što rade, ne bi li se popravili. Neko će reći: ma pusti se toga, kakav Allah i virus, napravili su ga u laboratoriji i sve je to djelo neke globalne zavjere. A neko će opet reći: ma Bog i ne postoji, jer da postoji ne bi nas kažnjavao sve sa ovim virusom i spriječio bi ga da se širi. A mi ćemo reći da je Allah tvorac svih virusa, kao i onih koji u laboratorijama prave viruse, kao i onih koji ga puštaju u mase. On sve mudro određuje i samo on dozvoljava da se dešavaju određena iskušenja, a sve sa ciljem kako bi se mi opametili, pokajali i njemu okrilje vratili. Jer mi ljudi smo slabašna bića, potrebni svoga gospodara, a ovaj svijet je svijet iskušenja. Čovjek će biti iskušavan bolešću, nepravdom, prirodnim nepogodama, smrću bližnjih i drugim raznim nedaćama. Iz toga nema mjesta brizi i tuzi ako Allaha vjerujemo i u njegov govor, Kur'an, u kojem uzvišeni kaže: mi ćemo vas dovoditi u iskušenje, malo sa strahom i gladovanjem i time što ćete gubiti imanja i živote. A ti, o poslaniče, obraduj izdržljive. One koji kad ih kakva nevolja zadesi, samo kažu: mi smo Allahovi i mi ćemo se njemu vratiti. Njih čeka oprost gospodara njihova i milost. Oni su na pravom putu. U ovom ajetu uzvišeni Allah upozorava ljude da će zasigurno biti iskušavani. Pa da li se trebamo i dalje plašiti koronavirusa? Ili trebamo popraviti svoj odnos sa Allahom, biti ubijeđeni da je sve od njega, poduzeti sve što je do nas da se zaštitimo i nakon toga se osloniti na živog i vječnog koji je milostiv prema svojim pokornim robovima? Zastani i razmisli. Još uvijek nije kasno. Vrati se svome gospodaru.